Kod priprema površina prije bojanja ulazimo provjerom kompletne podloge i uklanjanjem dijelova stare glet mase ili boje, odnosno dijelova koji su ispucali i loše se drže za samu podlogu. U ovom slučaju tu radnju izvodimo parcijalno na suho. S obzirom na udaljenost dijelova koje je potrebno ukloniti, zaključiti ćemo kako je podlogu potrebno cijelu ostrugati. Mi to nećemo učiniti, pošto je praksa pokazala kako prosječan korisnik usluge najčešće uslijed nedostatka financijskih sredstava za sve potrebne radnje bira parcijalne popravke ukoliko se mogu izvesti da podloga izdrži još koju godinu. Skidanje starih materijala najbolje ćete učiniti ukoliko koristite strugač. Nakon uklanjanja starih dijelova slijedi otprašivanje kojim ostruganu podlogu pripremamo za nanošenje impregnacijske emulzije. Emulzija će nam osigurati prionjivost novog materijala na staru podlogu. Za navedenu namjenu koristimo kist i valjak. Kada je emulzija potpuno suha, slijedi nanošenje prvog sloja mase za poravnavanje. Najbolji izbor u priloženom slučaju korištenje je gotovih masa za poravnavanje koje dolaze u manjim tubama. Za veći obujam radova ipak je jeftinije koristiti mase koje ćemo sami zamiješati. Ovisno o dubini oštećenja, nanositi ćemo nove slojeve. Cilj nam je što bolje poravnati oštećenu površinu. Kada smo zaključili kako je površina novim slojevima materijala jednolična, pristupamo brušenju novog materijala. Koristimo klasični držač brusnog papira i najčešće brusni papir granulacije 150. Također, trebamo obratiti pažnju na dijelove površine gdje se nalazi prijelaz novog i starog materijala. Navedene dijelove trebamo pažljivo obrusiti kako bi razlika nastala uslijed nanošenja novih materijala bila što manje vidljiva. Slijedi ponovno otprašivanje i nanošenje završnog premaza emulzije. Emulziju nanosimo po cijeloj površini ukoliko je površina bojana s višegodišnjim vremenskim odmakom. Obratite pažnju da emulziju na podlogu nanosite u što tanjem premazu, kako vam ne bi procurila te se osušila i stvorila plastificirane dijelove koji se ne mogu lako odstraniti. Sušenje emulzije ovisi o temperaturi i prozračnosti prostora u kojem izvodimo radove. Priloženim načinom podlogu smo pripremili za završnu obradu bojanja.